Predsjednik autohtone Hrvatske stranke prava i službeno je predstavio kandidaturu za predsjednika Republike. Pozvao je građane da mu daju potpis za kandidaturu te poručio da se želi suprotstaviti Zoranu Milanoviću i Draganu Primorcu te da se nikada nikome nije prodao. Hrvatska država zaslužuje i treba predsjednika Hrvatske koji je dragovoljac Domovinskog rata, koji je pravaš, koji je na temeljima oca domovine Ante Starčevića i Ante Paradžika. Dražen Keleminec je pravaš od 90. godina. Nisam se prodao nikada HDZ-u, a ne daj Bože SDP-u.